Jeste li ikada imali onaj trenutak kad se napokon legnete, malo scrollate, pogledate još jedan video i odjednom je 3 ujutro, onda se probudite 6 sati kasnije? Oči vam se osjećaju kao da su ih trljali brusnim papirom. Mozak vam je obavijen gustom maglom i kažete isto što uvijek govorite. Večeras ću ranije na spavanje. Ali ta večer nikad ne dođe. Ipak, nekako se uvijek nađe onaj jedan poduzetnik, onaj elitni sportaš ili onaj vrhunski performer na vašem feedu koji kaže spavam samo 5 sati i osjećam se odlično. A vi sjedite tamo uz svoju treću kavu i pitate se kako je to uopće biološki moguće? Pa, danas ćete shvatiti stvarnu znanost koja stoji iza toga kako neki ljudi spavaju manje, a ipak se bude svježi, bistri i potpuno puni energije. Mi ćemo hakirati vaš odmor, a ne uništiti vaše zdravlje. Ovo je znanost visoko učinkovitog oporavka. Prva istina koju morate prihvatiti je sljedeća. Nije stvar u tome koliko dugo ostaješ u krevetu. Radi se o tome koliko učinkovito vaš mozak prolazi kroz svoje unutarnje cikluse. Vaš mozak se ne isključuje tek kada zatvorite oči. U prosjeku prolazi kroz 4 faze sna svakih 90 minuta. Prelazite iz laganog sna u duboki san i konačno u REM fazu sna. Dubok san je popravak vašeg tijela. To je mjesto gdje vam mišići rastu, imunološki sustav se resetira i energetske zalihe pune. REM san je IT odjel vašeg mozga. On upravlja fokusom, kreativnošću i pamćenjem. Kada su vaši ciklusi čisti i usklađeni, tijelo se bolje oporavlja čak i kad je vrijeme spavanja ograničeno. Ali ako vam je san isprekidan plavim svjetlom, stresom ili kofeinom, možete ostati u krevetu 10 sati i svejedno se probuditi osjećajući se kao da ste mrtvi za svijet. Naš cilj nije više vremena u krevetu. To je više sna s visokim prinosom po satu. Ali ono što većina ljudi nikada ne shvaća jest da ova promjena nije samo mentalni izbor. To je biološka brava koja ostaje zatvorena iz vrlo specifičnog razloga. A taj razlog je skriven u vještini koju vaš mozak koristi za sinkronizaciju s planetom. Da bismo razumjeli zašto se možete probuditi osvježeni s manje sna, moramo pogledati mehanizam vašeg unutarnjeg sata. Da biste ovladali svojom energijom, morate ovladati svojim cirkadijskim ritmom. Vaš mozak više od svega voli dosljednost. Svake noći kada idete spavati i budite se u isto vrijeme, trenirate svoj unutarnji sat da automatski otpušta melatonin. Studije sa Stanforda pokazale su da neredoviti rasporedi spavanja zbunjuju mozak, čineći vaše periode dubokog sna kraćima i znatno plićima. Zato se osjećate kao zombi u ponedjeljak ujutro nakon što ste duže spavali u nedjelju. U biti si uzrokovao društveni jet lag, a da nisi ni izašao iz kuće. Odredite fiksno vrijeme buđenja i držite ga se čak i vikendom. Taj ritam učinit će vaša jutra šokantno svježima, jer će se vaš mozak početi pripremati za buđenje sat vremena prije nego što zapravo otvorite oči. To nas dovodi do pravila 90 minuta. Budući da svaki ciklus traje u prosjeku oko 90 minuta, buđenje usred jednog je katastrofa za vašu energiju. Ako vam alarm zazvoni dok ste u dubokom snu, doživjet ćete inerciju sna, onaj težak, omamljujući osjećaj kojeg se satima ne možete riješiti. Ali ako se probudite točno na kraju ciklusa, osjećate se trenutno budni. 6 sati ponekad može biti bolje od 7 ako se probudite na kraju ciklusa spavanja. 7 sati su 3,5 ciklusa, što znači da vas se izvlači iz najdublje faze oporavka. Planirajte svoj san u višekratnicima od 90 minuta. 6 sati ili 7,5 sati. Nemojte pristajati na nasumične vrijednosti između. U suštini, tempirate svoj izlazak iz svijeta snova tako da sletite na noge. Prije nego što prijeđemo na fizičke trikove, postoji jedna elitna navika koju 99% ljudi preskoči, a upravo je to razlog zašto vaš mozak ostaje budan čak i kad vam je tijelo iscrpljeno. U trenutku ću vam pokazati specifičnu jutarnju naviku od 60 sekundi koja određuje koliko ćete duboko spavati večeras i nema nikakve veze s vašom posteljinom. Ali prvo moramo razgovarati o spuštanju prije sna. Zamislite svoj mozak kao mlazni motor. Ne možete samo pritisnuti prekidač i očekivati da će se odmah ohladiti. Potrebno vam je spuštanje. Tu koristimo metodu 3-2-1. 3 sata prije spavanja nema teških obroka kako bi se vaše tijelo moglo usredotočiti na obnovu umjesto na probavu.
Probava zahtijeva energiju i povisuje vašu tjelesnu temperaturu, što je upravo suprotno od onoga što vam treba za dubok san. 2 sata prije spavanja nema više posla ili razmišljanja pod stresom. Zatvorite laptop. I 1 sat prije spavanja nema više ekrana. Plavo svjetlo s vašeg telefona oponaša sunce, govoreći vašem mozgu da potisne melatonin i ostane budan. Zamijenite taj ekran prigušenim toplim svjetlima, knjigom ili smirujućom playlistom. To vašem živčanom sustavu signalizira da je lov gotov i da je vrijeme za odmor. Zanimljivo je da se kvaliteta vašeg sna često određuje u samom trenutku kada se probudite. Prvo nakon buđenja, nemojte dirati svoj telefon. Izađite van na 10 minuta. To izlaganje prirodnom svjetlu resetira vaš cirkadijalni ritam, potiskuje preostali melatonin i pokreće ogroman porast serotonina, vašeg hormona za raspoloženje, motivaciju i budnost. Osjetit ćete kako vam se mozak doslovno prebacuje u stanje budnosti. To izlaganje svjetlu postavlja tajmer u vašem mozgu. 14 sati od tog trenutka vaše tijelo će početi proizvoditi melatonin za večeras. Ako preskočite jutarnje sunce, vaš mozak ne zna kada je dan započeo, pa neće znati ni kada treba započeti proces spavanja večeras. Sada kombinirajte to svjetlo s prskanjem hladne vode ili 20 skokova u mjestu. Time potičete nagli porast dopamina i noradrenalina. U roku od 3 minute vaša pospanost nakon buđenja nestaje. Prebacili ste svoje tijelo iz stanja hibernacije u način rada za postizanje rezultata. Ali evo pravog obrata koji većina ljudi pogrešno shvaća. Problem nikada nije bio u broju sati koje si proveo u krevetu, već u skrivenom dugu adenozina koji si nosio. Adenozin je kemikalija koja se nakuplja u mozgu dok ste budni, stvarajući pritisak spavanja. Jedini način da se to učinkovito očisti je kvalitetan san. Ali tvoj odnos s kofeinom je vjerojatno laž. Kofein vam ne daje energiju. Samo prikriva umor blokiranjem adenozinskih receptora. Kofein ostaje u vašem sustavu 6 do 8 sati. Ako pijete kavu u 14 sati, čak i ako zaspite u 22 sata, kvaliteta vašeg dubokog sna pada i do 30%. U biti spavaš, ali tvoj mozak se ne oporavlja. Pravilo je jednostavno. Nema kofeina nakon 14 sati. Pustite svoj mozak da zapravo obradi umor kako bi ga zapravo mogao popraviti. Napredna optimizacija spavanja odnosi se i na vaše okruženje. Vaša spavaća soba trebala bi biti pećina. Mračno, hladno i tiho. Idealna temperatura za duboki san je između 18 i 20 stupnjeva Celzija. Kada vam tjelesna temperatura padne, to signalizira mozgu da uđe u najdublju fazu oporavka. Ako vam je u sobi pretoplo, otkucaji srca ostaju povišeni, a noć provodite prevrćući se u laganom snu. Koristite masku za spavanje kako biste postigli uvjete potpunog mraka. Što je tamnije, to vaše tijelo proizvodi više melatonina. Pokušavaš uvjeriti svoj drevni biološki mozak da si siguran u hladnom, mračnom utočištu. Ali evo još jednog aha trenutka. Kvaliteta vašeg sna često je odraz kvalitete vaših misli prije nego što zatvorite oči. Ako vam se juri s popisima obaveza i tjeskobama, vaš mozak ostaje u beta valovima, aktivnom načinu rada budnosti. Za dubok san morate se prebaciti u alfa i teta valove. Najlakši način za to je izbacivanje mozga. Prije spavanja zapišite sve što vam je na umu. Svaki zadatak, svaka briga, svaka ideja. Nakon što je na papiru, vaš mozak osjeća da je spremio datoteku i konačno ima dopuštenje za gašenje. Ne previše razmišljaš. Jednostavno nisi dao svojim mislima mjesto za slijetanje. Učili su nas da spavanje smatramo slabošću, porezom koji moramo platiti kako bismo dočekali sljedeći dan. Ali san je alat za postizanje rezultata. Uspjeh nije u tome tko ostaje budan najduže. Radi se o tome tko se budi s najviše jasnoće, smirenosti i fokusa. Ne možeš točiti iz praznog mozga. Ovladavanje učinkovitom regeneracijom vraća ti život. Daje ti prednost nad svima koji se samo izgaraju u stalnom radu. Kad počneš pametnije spavati, shvatiš da ti ne treba više sati u danu. Treba ti samo bolja energija u satima koje već imaš. Jednog dana uskoro probudit ćeš se prije alarma. Oči će vam se prirodno otvoriti, srce će vam biti mirno, a kristalno čist. U tom trenutku shvatit ćeš da si konačno savladao stroj. Više ne preživljavaš samo dan. Ti dominiraš time. Ne boriš se protiv svoje biologije.
radiš s tim? Ako vam je ovaj video dao onaj trenutak prosvjetljenja koji vam je bio potreban da popravite svoj raspored, javite mi u komentarima. Koji od ovih trikova počinješ večeras? Metoda 3-2-1 ili pravilo 90 minuta? Ostavite komentar i hajde da se međusobno držimo odgovornosti. Pretplatite se jer sljedeći tjedan još dublje istražujemo kako ostati fokusiran cijeli dan bez oslanjanja na vanjske stimulanse. Duboko udahni, resetiraj ritam i vidimo se u sljedećem.